mislim, ko cijelo vrijeme, dakle, je okružen korumpiranim ljudima, od kojih su neki evidentno korumpirani, a nekima se sudi. Nije svaki postupak isti. I nije svaki slučaj isti. Dakle, ima slučajeva gdje se češeš iza uha dugo. Ima slučajeva koji su prima facije jasni. Recimo, kad ti uhvate suradnike tajnim mjerama i kad se vidi, svi vide, dakle, uhvate ih ono razgoličene. Sa svim njihovim ono, pojavnostima, oblicima, oblinama i veneričnim bolestima, u političkom smislu. To su jasne stvari, dakle, to je tvoj krug ljudi, ti se s njima družiš. Tvoji suradnici, tvoj jutel bata telefonski dogovara poslove u državnim firmama za nekoga tamo i onda ga se oslobodi još odgovornosti da nije, da to nije ništa, to je bez veze. Ovaj drugi krivotvori, njegov drugi najbliži suradnik. Samo govorimo o najbližim suradnicima Andreja Turudića. Dakle, to su muljatori ranga pravog Ivana Turudića. Bio sam nekada na Dugom otoku u Saliju, predstojnik ureda, veliki patriot s Pariške fronte, trubac sa scene, Zvonimir Frka Petešić, krivotvori prebivalište, još uvijek nije odgovarao za to. Pa recite mi šta je prebivalište, pa svi ga imate. Pa kako je to prebivalište čovjeka koji je došao iz Pariza, živi u Zagrebu, radi u Zagrebu, ima mjesto gdje je i prijavi prebivalište kod svoje babe u Saliju. Zato da bi mogao dobiti stan u Zagrebu. Koji mu kao državnom tajniku, dakle ne ministru, nego samo državnom tajniku, rang državnog tajnika ne pripada. To su pljačkaši, to ti ljudi iz očiju uzimaju. Pa meni su potpredsjednici vlade stanovali u stanovima od 40 kvadrata. 50. Ovi si je maznuo građanski stan u Jurišićevoj 2-3 puta veći od toga s podrumom za knjiga koji je posebno uređen za njega. Šta je to? Šta je tim ljudima? To je doba zlo, to su zli tipovi. I pitate me zašto je Plenković korumpiran. Pa korumpiran ima više značenja. Ne mora nužno biti da baš kradeš i uzimaš novac ti, možda ga uzima neko drugi za tebe. Jer s obzirom na sve, dakle, manifestacije tog zla, ja ne mogu drugo zaključiti. A Boga mi, ne može ni puno hrvatskih ljudi zaključiti drugo. Ti se okružio bandom, sam je stvaraš, dakle, sam je regeneriraš, prokreiraš je. Ona se ono mitotički dijeli. Stanica dvije, raste progresijom. Imaš 30 ministara koji su potjerani iz vlade ili pohapšeni. Meni nitko. Praktički nitko u 4 godine. To je to odrješenje o kojem govorim, svjetovno ili duhovno. Mene su ljudi odriješili. Izabrali su me da radim jedan posao koji je drugčiji. U nekim stvarima bi trebao biti odgovorniji, u nekim je manje zahtjevan bio nego posao premijera. Ove 4 godine i 2 mjeseca su bile lijepe u nekim stvarima, u većini su bile jako ružne i zle. Odnos sa vojskom, dublje upoznavanje svijeta koje sam znao i ranije. To su nekakve svjetle točke hrvatske države. Ovo drugo je grozno. Dakle, poslovi se dobijaju i poslovi se namještaju da bi se moglo pogodovati i krasti. I danas je gore nego prije 20 godina. Gore je nego u vrijeme Sanadera. On je to radio sam sa par idiota. Ovo je sad puno zlokobniji sustav. Sanader je završio kao budala. Zasluženo. Izgleda po svemu, zasluženo. A on je krao ispod stola. Pa se stol srušio i otkrili su ga. Da dolje siće. Ovo je puno jači sustav. 17. poslije izbora postanete premijer.